Hvaljen Isus i Marija. Bogoslovno sjemenište Ivan Pavao II u Rijeci slavi 70 godina svoga postojanja. U sjemeništu žive bogoslovi, a sa moje lijeve strane možete vidjeti jedan reprezentativni primjerak bogoslova. On pjeva. Krist jednom stade na žalu, tražeć ljude za velika djela. On moli. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. On uči. I još mnogo drugih stvari. A kako je sve krenulo, pogledajmo zajedno. Dakle, povijest ove ustanove, ili bolje rečeno ustanova u množini, započinje još u razdoblju između dvaju svjetskih ratova, kad je u stvari uspostavljena Riječka biskupija, koja je onda godinu dana iza toga, 1926. otvorila malo sjemenište Riječke biskupije. I crkva tada pribavlja ove dvije zgrade na Belvederu u kojima je danas smješten hospicij. Dakle, 15. listopada 1947. na blagdan Svete Terezije Avelske otvoreno je bogoslovsko sjemenište u Rijeci. Tko je prisutan na tom otvaranju? Pa prisutan je biskup Senjsko-Modoški Viktor Burić, prisutan je svećenik Božo Milanović i prisutan je Josip Pavlišić. Namjerno sam spomenuo baš ove osobe jer će i prve godine sjemeništa, a onda i čitava druga polovica 20. stoljeća biti u znaku ovih osoba. Božo Milanović je u stvari zaslužan za prijenos u stvari te ustanove sa talijanskog biskupa, talijanskog klera na hrvatski kler i hrvatskog biskupa. A Božo Milanović je zaslužan i za zacrtavanje onoga što zovemo danas plan i program rada sjemeništa, odnosno Visoke teološke škole. Od samoga početka je otvaranje sjemeništa dan je karakter na glagoljaškom karakteru, dakle obilježju toga sjemeništa. I to prvo razdoblje sjemeništa doseže do 1955. I u tom prvom razdoblju naglasio bih naprosto činjenicu da je studij podignut sa 4 na 5 godina i zaoštravanje društvene situacije. Nalazimo se u svećeničkom domu. Ispod nas je hospicij, a prije je ovo bila bogoslovija. Trenutno ovdje živi 13 svećenika, a jedan od njih je monsignor Ivoslav Linić, koji je bio tajno ređen. Poslušajmo njegovo svjedočanstvo. Kad se počelo nešto zbivati, da je nešto događalo se, to je bilo za vrijeme krize Trst. Političke krize Trst. Tada su napadali u Rijeci, recimo, neodgovorni tipovi, mladi ljudi koji su bili podmićeni ili nahuškani od policije, od UDBE, da su onda vikali za svećenicima, za časnim sestrama, popovi, lopovi i tako dalje, i svega i svašta, i časne sestre su doživljavale neugodne scene na cesti u Rijeci, a i tako neki od svećenika ili frtara koji su bili slučajno se našli u gradu u habitima. Ta večer ili ta noć
bila je jako neugodna, međutim, dogodilo se i kod nas samo to da su nama razbili prozore i u vrijeme dok sam ja bio u vojsci slušali su bogoslovi, radio Veneto, Venecija, Slobodna Venecija. I taj radio, to je bilo, sigurno je bio na liniji kontra Jugoslavije. A to su većinom slušali bogoslovi iz Istre. Ovi su tu su onda ovi to valjda tužili UDBI, onda da su se pjevale nekakve pjesme hrvatske, da je bilo nekih ispada hrvatskih među bogoslovima i na temelju toga su isfabricirali jednostavno jednu sudski proces protiv sjemeništa, protiv bogoslovije. I onda se dogodilo proces protiv bogoslovije. I na tom procesu, kad je bio proces završen, bio je presuda da su neki kolege otišli u zatvor i sjemenište je bilo zatvoreno. A u međuvremenu Pavlišić, ondakašnji nadbiskup, pomoćni biskup Pavlišić, koji je imao velike ingerencije na sjemeništem, on je jednostavno naredio da mi koji smo bili spremni za ređenje, pri kraju teologije, da idemo u duhovne vježbe, da obavimo duhovne vježbe i da budemo spremni kad se reče za ređenje. Kad smo završili duhovne vježbe, onda je nadbiskup Pavlišić rekao: vi ćete biti u nedjelju ujutro u 6 sati ređeni. A to smo bili Bratina i ja. Pavlišić je nama rekao: bit ćete ređeni u 6 sati ujutro u nedjelju. To ne smijete nikome reći, morate šutiti. Jedino u subotu, ako možete, meni su rekli, ako ti možeš javiti nekim putem svojima doma da ćeš sutra ujutro biti ređen. Nalazimo se u Bogoslovnoj kapeli. Sada ćete prisustvovati tajnom ređenju. Za đakona je bio zaređen dan ranije pušten iz zatvora Mijo Liković. Za prezbitere Gabriel Bratina i Ivoslav Linić. Zaredio ih je pomoćni biskup Senjsko-Modruški monsignor Josip Pavlišić. Kako rekoh, ređenje je bilo tajno. Neka pristupi koji ima biti zaređen za đakona. Mijo Liković. Evo me. Neka pristupe koji imaju biti ređeni za prezbitere. Ivoslav Linić. Evo me. Gabriel Bratina. Evo me.
Dakle, odnosi države i crkve se pogoršavaju, čak dolazi do prekida diplomatskih odnosa Jugoslavije i Svete stolice i vlasti organiziraju jedan, možemo reći slobodno inscenirani sudski proces i osuđuju nekolicinu bogoslova i profesora, optužujući ih za neprijateljsko djelovanje. Ali nisu stradali samo pojedinci, nego je stradala i u stvari ustanova, zato što je sudskom presudom u stvari Sjemenična srednja škola zatvorena na 3 godine, a ova naša visoka teološka škola je zatvorena bila čak na 5 godina. A čak je došlo i do nacionalizacije zgrada. Bili smo izbačeni iz vlastite kuće. Izađi! I formacija se tada seli u stvari u Pazin. I Pazin postaje centar formacije svećenika za čitav ovaj prostor zapadne Hrvatske. Dio zgrada je ipak sa vremenom vraćen u vlasništvo crkve. Tako se već 1960. može u dijelu zgrade otvoriti srednja škola za spremanje svećenika, a onda 1966. započinje ponovo djelovati i naša visoka teološka škola, dakle Sjemenište Veliko, koje onda od tada pa do danas djeluje kontinuirano bez prekida. No mi se ipak vraćamo u svoje sjemenište i u sljedećim trenucima svjedočit ćete da Bogu ništa nije nemoguće. Marijo, još se nije čulo da si koga zanemarila u njegovim potrebama. Ti vidiš, izjedana je revnost za dom Božji. Treba nam nova zgrada bogoslovije. U tvoje ruke polažem ovu potrebu. Sine, Gospodin je uslišao tvoje molitve. Ivane Pavle, Imam nešto za tebe. $100,000. Cijela druga polovica, u stvari 20. stoljeća, ovdje crkvene povijesti, možemo reći zapadne Hrvatske, je vezana uz osobu Josipa Pavlišića, koji je na početku bio pomoćni biskup Viktoru Buriću, senjskom odlučkom, potom prvom riječko-senjskom nadbiskupu metropoliti, i onda je sam Pavličić preuzeo upravu te velike tada riječko-senjske nadbiskupije i sredinom 80. godina, kada ljudski govoreći neka logika i društvene situacije, ali čak i crkvene, jer nije bilo puno zvanja, nije govorila njemu u prilog gradnje nove zgrade, on je ipak uznastojao na tome i od konca 85. pa tamo do sredine 88. godine ovdje se gradi to novo veliko krilo Sjemeništa i sredinom 88. je ta zgrada blagoslovljena i otvorena. I što se onda pokazalo kada mi danas gledamo sa distance na tu izgradnju? Evo, da nadbiskup Pavlišić nije sagradio tu zgradu, ne bi se onda moglo 1990. U studij teologije uključiti i laici. Zato što je izgradnjom ove nove zgrade u ovom novom krilu je djelovao dakle svećenički dom i samo Sjemenište, a u ovim starim zgradama tamo je se odvijala nastava naše teološke škole, a onda je bio i Caritas u toj zgradi. Tako da možemo reći da je ta njegova odluka bila da
dalekosežna u najmanju ruku govoreći. To je značilo jednu veliku čast, prije svega za i bogoslovlju i za nadbiskupiju i za grad Rijeku, ali i za cijelu našu metropoliju, cijelu domovinu. Dakle, to je bila doista jedna iznimna čast, kako i jedna teška obveza, jer su bile ozbiljne i teške pripreme, ali s druge strane, evo, svi smo bili toga dana, tih dana radosni, rekli bismo, kao u trećem nebu, tako to je vrijeme, nismo uopće osjećali vrijeme. Inače, atmosfera je bila izvanredna, to je bilo tako lijepo, to je sve, grad je disao, kako da ima jednostavno kuća, tako su bili, sve to bilo, svi su bili oduševljeni, a ja sam imao prije toga veliki strah šta će ljudi reći, kako će oni reagirati. Toliko dana blokiran rad, znaš, nisi u centar uopće moglo doći prijevozom nekakvim tako. Prozore, gdje god je papa prolazio, prozori su bili zatvoreni. Morao se zatvorena škura i staviti, ili prozor mora biti zatvoren, tako to je policija, tako, to je takav protokol, tako, ne. Ali ništa, sve to neki blaženi mir, bio je sve neki osjećao se taj Božji blagoslov kod ljudi, na ljudima, na gradu, sve to tako. Nekako bilo, rekli bismo, nešto se osjećalo neka nadnaravna atmosfera, neko nadnaravno ozračje. Novo krilo je izgrađeno, sjemenište je dobilo ime po Ivanu Pavlu II, a mi smo ga s radošću primili. Nalazimo se u sobi u kojoj je boravio sveti Ivan Pavao II za svoga boravka u Rijeci. Na dar smo dobili relikviju koja se časti svakog 22. u mjesecu. Bogoslovno sjemeništvo Ivan Pavao II, uz moju malenkost, djeluje dvojica formatora, odgajatelja. Pater vicerektor ovog bogoslovnog sjemeništva je pater Marko Stipetić, misionar Srca Isusova. Uz njega tu je i naš duhovnik, pater Vatroslav Halambek, Isusovac. Trenutno
u ovoj kući formiraju se 26 bogoslova. Tih 26 trojica su na propedeutskoj godini. Pričati o bogoslovnom sjemeništvu, a ne reći ništa o onom zrnu koje je Bog stavio u naše srce, bilo bi suludo. Bog u svakoga pitomca stavlja ono zrno, kreće s tim zrnom. A mi formatori trudimo se pomoći da to zrno jednog dana bude prepoznatljiva biljka, možda bolje rečeno prepoznatljiv cvijet koji će dati svoj miris i koji će dati veliki obol ovomu svijetu, ovomu društvu i vjernim dušama. 26 bogoslova dolaze iz 5 nadbiskupija i biskupija: Riječka metropolija, Riječka nadbiskupija, Porečko-Pulska, Krčka, Gospićko-Senjska. Uz te 4 biskupije, Zadarski nadbiskup šalje svoje pitomce na početnu inicijalnu formaciju upravo u ovo bogoslovno sjemenište u Rijeci. Dobro je reći da su 4 temelja formacije upravo ljudska, duhovna, intelektualna i pastoralna formacija. Pred sam kraj predstavljamo igrače za sezonu 2017-2018. Riječka nadbiskupija, Zadarska nadbiskupija, Porečko i Pulska biskupija, Gospićko-Senjska biskupija, Krčka biskupija, ekonom, duhovnik, vicerektor i rektor. Hvala vam što ste bili s nama. Molite za nova duhovna zvanja. Hvaljen Isus i Marija.